Jedan od sinonima za ljeto i mediteransku prehranu svakako je smokva, voće koje još uvijek nije dobilo važnost kakvu zaslužuje s obzirom na njezine nutritivne vrijednosti. Smokva je u narodu zvana i smokvenica, smokvina, figa, glušac i to je veliki listopadni grm ili manje drvo iz porodice dudova, a podrijetlom je iz jugoistočne Azije i istočnog Mediterana. Danas se najviše uzgaja u zemljama mediteranskog pojasa, pa tako i duž obale. Zahvalna je za uzgoj, pa uspijeva i na krševitom tlu, ali i u uslovima umjereno kontinentalne klime. Danas postoji oko 600 različitih vrsta tog voća. Vrijednost smokve kao hrane i lijeka spominje se još u staroegipatskim medicinskim spisima. U staroj Grčkoj bila je jedna od glavnih namirnica u prehrani, dok su je u Rimu smatrali svetim voćem. U ovom videu ćemo govoriti o mnogim dobrobitima, kako svježe, tako i suhe smokve, pa vjerujem da će nakon ovog videa ona postati neizostavan dio vaše ishrane. A sve o dobrobitima mnogog drugog voća potražite na našem kanalu koji, ako već niste, možete zapratiti klikom na subscribe i podržati naš rad. Zbog specifična okusa, ali i bogate nutritivne vrijednosti, omiljeno je voće svih generacija. Može se konzumirati svježa i osušena, ali i prerađena u obliku džema, kompota i fermentiranih pića, što je čini dostupnom tokom cijele godine. Plod smokve mesnat je i sladak, kruškolikog oblika, zelene do ljubičaste boje. Svježi zreli plodovi smokve sadrže i do 80% vode, 10 do 15% voćnog šećera, pektine, organske kiseline, vitamine i minerale. Kalorijska vrijednost svježeg ploda je 57 kalorija na 100 grama, za razliku od suhih smokava koje imaju 213 kalorija na 100 grama. Vitaminsko-mineralnom kartom smokava dominira kalij, kojeg ima oko 270 mg u 100 grama svježeg ploda. Smokva je bogata i kalcijem, magnezijem i fosforom, mineralima koji ulaze u sastav koštanog tkiva gdje više od 98% bude kalcija, oko 85% fosfora i više od 50% magnezija u našem organizmu nalazi se upravo u kostima. Tako primjerice svježi plod sadrži oko 46 mg kalcija i oko 21 mg magnezija. Omjer kalcija i magnezija od približno 2:1 upravo je proporcionalan omjeru tih minerala u našem organizmu, poglavito u kostima, što osigurava sinergiju učinka, to jest bolju apsorpciju i iskoristivost. Osim toga, magnezij je izuzetno važan i za metabolizam mišićnih i živčanih stanica, za neuromišićnu provodljivost, normalan rad srca i regulaciju elastičnosti, to jest tonusa krvnih žila, a samim time i bolju regulaciju krvnog tlaka. Magnezij je nakon kalija najvažniji elektrolit staničnog prostora. Magnezij je od vitalne važnosti za organizam i zato što aktivira više od 300 enzimskih sustava. Suhe smokve prednjače po zastupljenosti magnezija u 100 grama ploda, uz rogač, badem i suhi orah ili datulje. Magnezij je ujedno i mineral iz grupe antioksidativnih minerala koji čuvaju naše stanice od metaboličkih oštećenja, te je antistresni mineral koji se u uslovima stresa brže gubi iz organizma, a važan je i za normalnu crijevnu peristaltiku jer djeluje tonizirajuće na glatke mišiće stijenke crijeva. Od mikroelemenata, to jest elemenata u tragovima, najviše je željeza, bakra i cinka.
Od vitamina je najviše zastupljen beta-karoten, provitamin A, ali i vitamini B skupine, od kojih su najviše zastupljeni vitamin B1, B2, B3 i B6. U svježim zrelim smokvama ima i nešto vitamina C, oko 3 mg na 100 grama svježeg ploda, dok ga sušene smokve samim postupkom sušenja gube. Smokve, baš kao i datule, sadrže aminokiselinu triptofan, koja je važna za funkcioniranje imunosnog sustava, ali i za mirni san. Napokon, smokva je bogata i vlaknima, pa se preporučuje kao laksativ za regulaciju probave, a zbog visoke koncentracije jednostavnih šećera, glukoze i fruktoze, zdravija je zamjena za šećer. Nimalo lošija nije ni sušena smokva. Sušene smokve dehidracijom gube najviše vode te sadrže 50 do 70% voćnog šećera, oko 4,3% bjelančevina, oko 5% pektina te koncentrirane minerale i vitamine. Sadrže 4 do 5 puta više kalcija, fosfora i magnezija, ali i željeza i bakra, nego zreli svježi plod. Jedino što suhi plod smokve u odnosu na svježi ne sadrži vitamin C koji se gubi postupkom sušenja. Uz grožđice i suhe šljive i sušene smokve bogate su mikroelementom bakrom koji je važan za stvaranje eritrocita, to jest crvenih stanica u krvi, i sintezu krvnog pigmenta hemoglobina, što se savjetuje kod slabokrvnosti i umora. Suhe smokve najbolje je koristiti kao desertno južno voće dostupno tokom cijele godine ili od njih raditi brze nepečene slastice koje mogu zamijeniti vaše omiljene slatkiše. Budući da suhe smokve djeluju kao blagi laksativ, koriste se za izradu sirupa, voćnih pločica, kompota i sl. Također se koriste i za izradu tradicionalnih slastica kao što su viški hib, smokvenjak ili korčulanske okruglice. Smokve se mogu puniti bademima ili orasima i tako biti prirodna zamjena za energetske pločice. Nanizane na vjenčiće sa lovorovim listom prepoznatljive su i omiljene kao jestivi suvenir, a u nekim dalmatinskim krajevima u kombinaciji sa lozovačom i kao tradicionalni znak dobrodošlice. Smokva je i nezaobilazan dio tradicionalnih jelovnika i može se kombinirati kako sa slanim, tako i sa slatkim jelima. Zbog zastupljenosti voćnog šećera u smokvama, dijabetičarima se savjetuje zamijeniti ih bobičastim voćem poput malina, višanja, ribizle ili borovnice. Smokve također učinkovito rješavaju problem kurijih očiju. Stavite napola narezanu svježu smokvu na bolno mjesto preko noći. Postupak ponovite nekoliko dana za redom te pokušajte ukloniti kurje oko. A za tretiranje bradavica koristite mlijeko koje se nalazi u plodu i grančicama tvrdih smokava. Nanesite mlijeko iz smokve jedan put na dan na mjesto bradavice, te taj postupak ponovite 5 do 7 dana zaredom. Dobrobiti za organizam koje pruža smokva su mnogobrojne. Ona potiče izmjenu staničnih tvari i regulira stanični metabolizam. Pomaže kod upale grla i kašlja. Antioksidativni minerali i vitamini u smokvi povoljno utječu na naš imunosni sustav. Također pomažu u borbi sa tumorskim bolestima. Pomaže i stimulira rad crijeva i sprječava zatvor. Potiče rad mozga i koncentraciju te poboljšava raspoloženje i dobar san. Pomaže kod napetosti, anksioznosti i predmenstruacijskog sindroma. Pozitivno utječe na gustoću kostiju. Nadamo se da ste i vi u mogućnosti nabaviti plodove ove nadasve zdrave biljke, pa da ih konzumirate bilo u svježem ili sušenom obliku.
A video o tome kako najlakše osušiti smokve kako bi ih imali cijelu godinu već imate na našem kanalu. A ukoliko već niste, zapratite naš kanal kako bi naš trud i rad bio od koristi svima kroz naše video savjete.